Često me pitate kako izgleda nutricionističko savjetovanje. Kada dođete u savjetovalište, imamo jedan inicijalni razgovor kroz koji ispunjavamo dnevnik vaših prehrambenih navika. Razgovaramo o razini vaše tjelesne aktivnosti, razgovaramo o vašem zdravstvenom stanju i svemu onome što je razlog vašeg dolaska. Nakon toga radimo analizu sastava tijela. To je jedna neinvazivna, jednostavna, bezbolna metoda bioimpedancije. Njome određujemo udio masnog tkiva u sastavu tijela, udio vode, udio nemasne tjelesne mase, mišićne mase i sukladno tome dajemo ocjenu fizičkog stanja i ocjenu stanja metabolizma. Kada dobijemo sve te rezultate, razgovaramo zapravo na koji način ćemo složiti sami plan. Koliko će plan imati obroka u svom sastavu, od kojih ćemo namirnica slagati same jelovnike, jer želimo u izboru pratiti sve ono što su vaše želje i uvrstiti sve one namirnice koje su vama prihvatljive i koje inače volite. I kada sve to dogovorimo, radimo jedan izračun vaših stvarnih energetskih potreba. Određuje se udio proteina, masti, ugljikohidrata u sastavu samih jelovnika. Jelovnike dobivate, držite ih se naravno i nakon mjesec dana vidimo se na prvom kontrolnom mjerenju, znači na prvoj analizi sastava tijela kada želimo vidjeti vaš napredak. Tako se viđamo iz mjeseca u mjesec i pratimo vaše rezultate do postizanja krajnjeg cilja.